Dobrodošli u podcast Mrežnica. U Hrvatskoj je svakim danom sve više transrodne djece. Što je tome uzrok? Može li se vratiti s tog puta? Kako je uopće mentalno stanje naše nacije? Koje vrijednosti danas vladaju hrvatskim društvom i tko ih promovira? Sve su to pitanja na koja odgovor zna, ali ih i duboko promišlja naš današnji gost, psihijatar dr. Herman Vukušić. Dobrodošli. Hvala vam puno na pozivu i evo, prekrasno je ponovo biti u prostorijama Radija Mrežnice, odnosno podcasta Mrežnice. Hvala vam lijepa. Evo, možda da zapravo krenemo, doktore Vukušiću, sa pitanjem, odnosno s vašim odgovorom, koje to vrijednosti danas vladaju hrvatskim društvom? Pa ja bih rekao da je u hrvatskom društvu u zadnjih 15 godina dolazi do propadanja vrijednosti koje su dugo bila noseća vrijednosti hrvatskog društva. To su tradicionalne demokršćanske vrijednosti, vrijednosti koje se temelje na nuklearnoj, znači jezgrovnoj obitelji kao temeljnoj ciglici društvene zajednice. I pored, ajmo reći, biološkog osipanja hrvatskog naroda u smislu demografskog ponora, uništavanje, propadanje tih vrijednosti koji idu toliko daleko do otvorenog napada i na ljude po, recimo, samo po osnovi njihovog demokršćanskog, odnosno katoličkog životnog uvjerenja, je nešto što je, nažalost, danas prevladavajući negativni trend u hrvatskom društvu. I ja mislim da smo tu uvelike potpali pod utjecaj i svjetskih trendova, ali, nažalost, negativnih trendova koje je Brisel kao centrala naše zajedničke države samo preuzeo i pokušao početi kopirati na suverene narode Europske zajednice. Mi kao jedan narod koji je svoju opstojnost branio više puta u povijesti, kojeg su Osmanlije morali zaobilaziti da bi došli pod Bečke zidine i koji smo 1991. goloruki se obranili od Treće vojske Europe ili svijeta, ne znam, zaboravio sam na rang listi kojeg je. Danas smo svjedoci jednog totalnog propadanja tih vrijednosti koje se apsolutno ne promiču na način kako bi jedno uređeno društvo, uređena država ili da kažem jedna uređena vlast koja drži do svojeg naroda trebala promicati, odnosno trebala usađivati u korijene društva. Na što konkretno mislite? Pa konkretno, recimo, što vas najviše boli? Evo, jedan primjer. Moja supruga je mlađa od mene. Rođena je 1991. godine. I prije nekoliko godina, na dan branitelja grada Dubrovnika, ja sam bio pozvan kao jedan sudionika Domovinskog rata na tom području da održim sa još nekoliko kolega predavanje. Dešavalo se u samostanu na Stradunu, Franjevačkom. Prekrasan događaj, taman je Franković postao, gospodin Franković, gradonačelnik, bilo je jako puno ljudi i prije predavanja našeg panela je bio prikazan film o čuvenoj 163. Dubrovačkoj brigadi, gdje su naravno tijekom filma išle slike napada na Dubrovnik, na Stradun, na Gruž, kako cijeli grad gori. I sad, u pauzi između filma i nastavka panela, moja supruga plače ko rodna godina. Mislim, rođena je 1991. Ja kažem, zašto plačeš? Pa ona kaže, ove slike, ja to nisam nikad vidjela. Znači, mi imamo nekoliko generacija od Domovinskog rata koje nisu došle u doticaj sa povijesnom građom i zbiljom s onim što se dešavalo i krvavom cijenom koju smo platili za današnju državu i slobodu. Zadnji primjer, evo, čestitam ponovo kolegici Markić, Željka Markić je moja kolegica sve godine, na jednom velebnom uspjehu oko revizije udžbenika koji su evo sad povučeni. To je samo jedan mali primjer kotačić u jednom mehanizmu mrvljenja vrijednosti na kojima su Hrvati kao narod opstali i cijelo hrvatsko društvo sa svim drugim građanima koji žive u Hrvatskoj. Mali primjer koliko malo smo ulažemo u svjesnost o svojoj povijesti, o svojim vrijednostima i o svojoj kulturi. Ali zato hrlimo u naručaj primjerice srpskih cajki. Evo, te generacije, to je to. Pa ovako,
kulturološke te fenomeni su zaista čudni. Ove godine je 30 godina konvoja za Novu Bilu. Znači, to je najveća humanitarna akcija u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, kada je 110 kamiona krenulo 10.12.1993. godine put Srednje Bosne probiti blokadu u kojoj se preko 70.000 Hrvata u Lašanskoj dolini nalazilo okruženo pripadnicima armije BiH. Zapovjednik konvoja je bio moj otac, vođa konvoja je bio dr. Slobodan Lang, pokojni fra Stipo Karajica, jedan veliki čovjek, nedavno je, nažalost, preminuo, je bio jedan od čelnika u ime Kruha Svetog Ante karitativne organizacije koja je organizirala konvoj. Zašto to spominjem? Zato jer u isto to vrijeme, kada je jedan žestoki sukob između Hrvata i Muslimana i Bošnjaka, ako hoćete, traje na području Srednje Bosne, u Hrvatskoj se nalazi na nekoliko stotina tisuća izbjeglica, muslimanskih izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, od kojih nemali broj su članovi obitelji, ljudi protiv kojih mi ratujemo u Srednjoj Bosni. I nikome u Hrvatskoj se za vrijeme cijelog tog nesretnog sukoba između Hrvata i Bošnjaka nije desilo ništa, doslovce nije falila vlat sa glave. Jedan od zapovjednika Kiseljaka, neću ga ovom prilikom imenovati, ali mi je pokazao, došao je prije par godina kod mene, pokazao mi je pismo koje su našli na jednom od poginulih pripadnika armije BiH u jednoj akciji, gdje on svoje supruzi piše da će, nada se da su ona djeca u redu i da će on doći do nje samo da odradi još akciju dvije protiv Ustaša, a supruga se nalazi gdje? Sa djecom u odmaralištu praznom u krilo Jesenice u Hrvatskoj. Jel? I sad, znači, kad neko kaže ti Hrvati su grozni, ksenofobni, ovakvi, onakvi, ja se naježim jer ovakvog primjera nema u povijesti. Sjetimo se samo što su Amerikanci napravili svim Amerikancima japanskog porijekla kad se desio Pearl Harbor. Na desetke tisuća su ih preselili u logore iz kojih nisu izašli 4 godine. Zašto sam krenuo sa Novom Bilom? Na 5. godišnjicu Nove Bile organizirali smo jedan kraći kao mali konvoj. Tada je sponzor bila udruga koji sam bio potpredsjednik veterana Domovinskog rata i na jedno večer smo otišli u Busovaču u disko Leptir. I ja nikad neću se boriti, bio sam ja sa svoja dva ratna prijatelja koji su isto bili sa mnom u udruzi i mi slušamo muziku i čujemo cajke. I sad gledamo tamo... Sad se vraćamo na odgovor na moje pitanje. Da, jedno 200-300 mladih Hrvatice i Hrvata, isključivo Hrvatice i Hrvata, to je još vrijeme svih tih, znači, vrlo decidiranih podjela, jel? Se tresu na cajke. I sad nas trojica, vrh top neke, odnosno vrh neke folk muzike za nas ili, ne znam, Dražen Zečić u Zagrebu. I mi ne možemo vjerovati. Međutim, ali to je taj utjecaj kulture i faktora koji se u ovo vrijeme, znači ono što, pazite, ja sam sad pričao nečem prije 25 godina. Dobro, sada se Zagreb trese od cajke, trese se cijela Hrvatska. Cijela Hrvatska i to možemo zahvaliti nečemu čemu možemo zahvaliti i još dosta tema o kojim ćemo danas pričati, a koje se tiču mentalnog zdravlja. Znači, epicentar sve toga, ajmo reći, zla u smislu širenja svih tih fenomena je 2010. godina kada su izmišljeni pametni telefoni. I tu kreće sve. Znači, tu ta jedna mješavina kultura i jedan socijalni kontakt i društvena zaraza u mahom negativnih trendova kreće sa mobilnom telefonijom. Kako na području mentalnog zdravlja, ali tako evo i na području kulture. Jer to je sve međusobno pomješano, povezano i kad kažem to, mislim i na kulturološke faktore i na slike koje se nameću mladoj generaciji, šta je in, kako treba izgledati, koje su vrijednosti koje treba u životu nastojati, upražnjavati i promicati,
na kineskom TikToku vi nećete vidjeti ovoga niti jednog YouTubera, ali ćete vidjeti, ali TikTok je kineska aplikacija, samo da, ako neko ne zna gledatelja, ali ćete zato vidjeti povijest Kine, književnost, književnost, dokumentarne emisije. Znači, evo. Znači, Kinezi mogu, ali u Hrvata možemo li ne. U nekoga uprijeti prstom i reći, gle, vi ste ili krivi ili odgovorni možda? Da, možemo, ministrica kulture. Mm-hmm. Znači, ministrica kulture je prva koja bi trebala voditi velikog računa o tome kakav se sadržaj promiče, pogotovo u mladim generacijama. Znači, da budemo jasni, ja ne branim nikome da sluša ono što hoće. Da. Ali mi nije jasno da ukoliko, ne znam kako je to izraz, ali bliža rodbina osobe koju su zvali prije 30 godina zastavnik za kojim se uzdiše, odnosno lepe Brene koja je šetala, znamo se o kojim uniformama, je sad njena, ona je udana za neka... Snaha? Snaha, evo, zaboravio sam. Evo. Njena snaha 5 puta napuni arenu i to je za današnji establishment cool i normalno, a ja ne smijem ići na Thompsonov koncert, odnosno Thompson ne smije zapjevati toj areni. To je nešto što je po meni neprihvatljivo i tu se udara. Ali ljudi se ne bune, nešto tamo onako možda komentiraju po društvenim mrežama. Ja to uvijek govorim. Hrvat se vrlo rijetko buni na način na koji bi se trebao buniti. Ja sad vi to iz psihijatrijske perspektive objasnite. Imam jednog dragog prijatelja, nažalost pokojan je, bio je visoki časnik Hrvatske vojske i HVO-a. I on je meni rekao, on je znao da je meni obiteljski nadimak Hečo, pa pošto je on iz Srednje Bosne, onda me zove Hečimir, Hečim turcizam za doktora. Kaže, Hečimir, vidi ovako, Hrvat ti je ko žaba. Stavi ga u mlaku vodu i polako ćeš ga skuhati. Ali, kaže, ja sam bio u nekoliko ratova, što privatnih, što ovako međudržavnih. I ja ću ti reći jednu stvar. Niko ne ide u smrt rađe od Hrvata. I kad se Hrvat jednom digne, onda trava više neće rasti. Imamo naše istočne susjede, imamo ovu situaciju sad sa izborima, pa smo imali izlaske na masovne na ulicama Beograda nakon pogibljene, one velike tragedije. Nesretne, da. Koje se dogodilo, ali ništa se spektakularno dešava. Ja mislim, ja se slažem kao psihijatar, se proučavajući kolektivnu svijest i podsvijest našeg naroda, slažem se u jednome. Kad Hrvat iziđe na cestu, neće biti dobro. Koliko mu onda treba? Treba mu, ali isto tako, evo sad... Koliko nekako... treba da prosječni Hrvat kaže vrijeme je za revoluciju? Ne znam, ali znam sljedeće. Znači, ja sam 30 godina sam nekako, ja sam u politiku ušao, odnosno u politiku sam uvučen, ja sam se počeo baviti braniteljima oboljenim od PTSP-a. Pa je to bilo političko pitanje, pa eto, i onda... Ali pratim klimu. I imam nekakvu edukaciju iz socijalne psihijatrije i pokušavam opipati ono bilo naroda kad to mogu. No, ali imam dojam da ljudi nikada nisu bili u Hrvatskoj. Mi kao društvo, znači društvo, ne samo Hrvati kao narod, kao društvo nikada nismo bili ovako podijeljeni po raznim osnovama, politika, svjetonazor, lijevo, desno, nismo bili ovako podijeljeni i nismo bili ovako rezignirani, malodušni i agresivni, odnosno netolerantni. E, to je znak. To su znakovi koji upućuju da bi se neka, jedan poznati fizičar Ilija Progov zvao je to točka bifurkacije, mogla dogoditi. Što to znači? Sustav određen, da li biološki, da li kemijski, da li društveni, on se razvija i raste. I u jednom trenutku uvijek dođe do točke bifurkacije. Kada će se on u tom svom razvoju ili će se u transformaciji usukati, odnosno dezintegrirati i nestati, ili će se pretvoriti u nešto bolje, jače, nadrasti sa svoj bivši nivo i krenuti dalje. Znači, što je zapravo točka zapaljenja Hrvata? Odnosno, na kojoj točki... Ja mislim da smo blizu te točke, jer isto kao temeljni Newtonov zakon fizike, ako vi imate jednu silu koja gura u, recimo, evo, u ovaj zid, taj zid odgovara istom silom. I vi ne možete nametati, znači ne možete nametati ljudima cijelo vrijeme ili mišljenje, ili stavove, ili seksualne običaje manjine
i tjerati veliku većinu da to prihvati zdravo za gotovo i zaboravi sve ono znači, na čemu je, su generacije odrastale, odnosno na čemu smo iznekli kao narod. Netko će sad reći, ali to je cijena napretka, progresa. Nemojte biti zatucani, nemojte biti konzerve. Ja svakodnevno vidim u Zagrebu pripadnike muslimanske vjeroispovijesti koji su iz redova migranata, legalnih i ilegalnih, ali koji upražnjavaju svoje vjerske običaje usred Zagreba, poglavito na Zrinjevcu. I nikoga to ne smeta. Mene prvoga me to neće smetati. A onda svake prve subote u mjesecu vidim takve agresivne ispade spram ljudi koji sam mole na trgu, odnosno na trgovima, i upražnjavaju svoj nekakav vjerski, odnosno duhovni život. I ono što je najgore, isti ti koji ispoljavaju taj svoj prosvjed, agresiju, uvrede, su upravo oni koji se pozivaju na najveću moguću toleranciju u društvu i u stvari predstavljaju se kao nositelji tolerancije, razumijevanja, empatije, suosjećanja, a u stvari su nešto drugo. Churchill, vidim da su to i njegove memoari, jako mi se dopada to, je davno rekao, dođi će vrijeme kada ćeš zagrebati liberala, a prokrvarit će fašista. Nažalost, i da se vratim na ovo, ove sve vrijednosti koje mi gubimo i koje su na udaru, na udaru su danas od predstavnika svjetskog neoliberalnog fašizma u Hrvatskoj. A ima ih mnogo. Jesu li ljudi toga svjesni? Ili su možda previše zaokupirani time kako preživjeti od plaće do plaće? Inflacija čini svoje, troškovi života, pa onda dignu sidro i odu van. Nažalost, znači jako puno mladih ljudi odlazi to nije emigracija kao što je bila emigracija 60-ih, 70-ih. Ogromna je razlika, o tome sam razgovarao neki dan je sa profesorom Štercom, odnosno on mi je tu malo rasvijetlio moja razmišljenja. Ona emigracija za vrijeme bivše Jugoslavije bila emigracija gdje je odlazila glava obitelji, pater familias je odlazio ali je sa nakanom da se vrati i veliku većinu sredstava koje bi zaradio slao natrag u Jugoslaviju, odnosno u Hrvatsku. Ova emigracija je emigracija gdje ljudi odlaze bez nakane da se vrate, jer kao što sam već rekao na početku ovog razgovora, razina malodušnosti, totalnog nekakvog ništavila, besperspektivnosti, je svakim danom sve veća i veća. Mene zadivljuje narcizam premijera Plenkovića kad on nas uvjerava kako je sve lijepo, krasno, kako mi, eto, mi smo budale i bedaci i mi ne vidimo te sve uspjehe i taj fantastičnu tu razinu ovoga društvenog razvoja koji smo mi postigli i na koju bi nam Europa trebala pozavidjeti. I onda shvatim da oni, nažalost velika većina ljudi, u tom miljeu žive u jednom autističnom svijetu i da uopće nisu svjesni hrvatske zbilje i ono što u stvari žile kucavice hrvatskog nacionalnog bića, šta Hrvati kao nacija jesu, šta nas nosi i šta želimo. Što mislite, hoće li onda ljudi na izborima, dakle građani na izborima, to znati kazniti? Sad ovisi, draga moja Arijana, koji će izbor ići prvi, da li će ići. Jer to su spekulacije, znači sad malo iz mene mora progovoriti političar, ne liječnik. Sad malo kombiniramo. Da, ne zna se da li će biti evropski, da li će biti. Pa sad slušamo te priče o tome da je HDZ nezadovoljan internim anketama, pali su sa 66 mandata od prethodnih izbora na ispod 50. Pitanje je da li ako sad odu prvo na evropske pa tu podbace, ako se opet sleti crni labud, a ja sam jednom napisao da neće sletiti jedan nego cijelo jato, šta će onda biti s ovim parlamentarnim izborima, pa onda pitanje koalicija, pa onda ako se nešto isloži, imate ovog fejkera na Pantovčaku on odlučuje da li je nešto izborni potencijal ili nije. Znači, vrlo, vrlo kompleksna situacija ovoga za... Znači, kralj niti jednog, niti drugog brda vam baš ne pašu.
Pa ne, čujte, mislim, gledajte, ovako, samo da se mogu malo na Pantovčak referirati. Da, ba. Ovako, meni je, ja sam se sa dva, sa dva kuma našeg predsjednika, u stvari, zato su mi jako dobri prijatelji. Znači, jedan je, uglavnom kumovi su, kumski odnosi, jako su dobri prijatelji. I obojice sam pitao, dečki, gledajte, evo, ja se kladim. Odnosno, vas pitam, vi ga znate puno bolje od mene. Njegov nadimak je Basta iz srednje škole. Da Basta ulovi zlatnu ribicu sa jednom željom, ja sam uvjeren da bi njegova želja bila da se vrati u 91. i se barem na jedan sat obuče hrvatsku uniformu. Jer on kad mora, odnosno kad izlazi sad pred tih malo hrabrih ljudi ili često prima odliku i tako dalje, jer on kad mora reći, kad ste krenuli 91. njega grize nešto iznutra, ovoga, jer mora reći kad ste krenuli, a ne može reći kad smo krenuli. Dobro, isto može reći i premijer, kad ste krenuli. Da, ali premijer se ne predstavlja sada kao novopečeni borac za hrvatske nacionalne interese i veliki ljubitelj braniteljske populacije, do prije par godina ne isto slao specijalce. Znači, ne da branim premijera, nego samo sad govorimo jedno, pa ćemo onda u drugom. Mi smo ista generacija. Ja sam na rekrutaciji, sad to mogu reći zastare, na rekrutaciji za JNA, ja sam dobio sam karton da idem u niške specijalce. Ja sam došao kući, moja mama koja je doktorica, neuropsihijatar, se prvo ne svijestila, onda kad se osvijestila me dobro iščuškala, nazvala jednog kolegu u jednoj bolnici koji mi je napisao lažnu dokumentaciju da imam, ne sjećam se više šta, uglavnom nešto sam imao, nešto neurološko ili neuropsihijatrijsko. Odvela me drugi dan na tu istu rekrutaciju i ovi su se zgrozili, ja omladinac, pa kako, pa treba si reći, i ja sam bio oslobođen vojske. Kad ste oslobođeni JNA, u našem ratu mi smo se služili kartonima bivše države. Nismo imali svoju datoteku. I mene nikada niko ne bi zvao jer piše oslobođen. Ja sam diplomirao 17. ili 18. 7. 91. Drugi dan sam bio u stožeru saniteta kod generala Prodana. Naš predsjednik je u JNA služio Titovu gardu. Neću govoriti o tome da o svim moralno-političkim kvalitetama koje si mora imati za Titovu gardu, ali mora se biti fit, mora se biti psihofizički isto jako sposoban. A kao premijer je trčao, ne znam, sa krokapom po Maksimiru, vozio je bicikl 40 km po Hvaru. To su sve izvješćivali naši vrli mediji. Ja ga pitam, ako si ti bio tako psihofizički sposoban, gdje si bio 91. 93. Gdje je tvoj vojni karton? I zašto ti nisi bio s nama? Sa ljudima koje hvališ svaki put kada kažeš kada ste krenuli i kada ste obranili ovu našu državu. Premijer je imao, ajde, kao liječnik nikako se ne mogu, premijer je imao jedno opravdanje koje ima, ono je liječničke prirode, ja mislim da ja ne imao bilo nekakvog pitanja, da je to javno rekao, pa ne kršim sad. I kao liječnik ne mogu ako je neko nikoga ne branim, ali ako je neko imao neki medicinski karton, imao sam ga i ja, ali evo ja priznam. I vi ste imali mamu liječnicu. Ja priznajem, moja mama i ja smo počinili krimen, pa sad nek me hapse što nisam išao JNA, ali na premijeru je da prizna ako je napravio isto, ja sam svoje priznao. Vidite li vi danas u Hrvatskoj, odnosno u našem hrvatskom društvu, neku osobu koja je moralni autoritet za ovaj narod? Obično kažu da ljudi, odnosno da jedan narod mora proći onih svojih 40 godina, pa se uvijek pozivaju na tih biblijskih 40 godina čišćenja, pročišćavanja. Što bi se reklo, imali koga da nas povede? Pa, sad uvijek se nađe netko. Znači, a da nije lažni prorok, jel? Da, prilika čini i prilika iznjedri. Mene je sad oduševio svojom čestitošću predsjednik jedne udruge gdje sam i ja sada član. Njega ne spominjem ga samo jer mislio sam da takvi ljudi više ne postoje, da su tako
čisti u svojim nekakvim načelima i da bi dali sve za domovinu, Gordan Šebalj, predsjednik udruge Hrvatski ratnik. To je onaj ekstremist, jel? Da, po premijeru je Gordan veliki ekstremist. Mislim, Gordan je im određene vještine koje posjeduje kao ratnika ovoga, a i koje su ostale naslijeđene kao takve i dan danas se bavi nekim od tih poslova u smislu zaštitarstva, ali ovoga, da bi on bio netko tko bi na ekstreman način rušio temelje države koje stvaraju stvarno suludo, ali me oduševio u svojim visokom moralnim ciljevima i u tome da mu nije žao ponovo dati žrtvu i žrtvovati sebe i sve što ima za domovinu, ali domovinu kakvu smo željeli. Tu ću spomenuti nešto što sam jako često Arijana slušao na grupama svojih pacijenata 90-ih, ranih 2000-ih. A to se, baš danas je to jako aktualno. Doktore, svi smo mi išli u rat sa viđenjem i snom jedne svoje Hrvatske. Ali ovo što danas živimo i preživljavamo, to nije ta Hrvatska. I sad recimo, ajmo zamislite vi ovako da je naš predsjednik Tuđman okupljen, zavijorila se zastava na Kninu i sad predsjednik se obraća pokojni Tuđman i kaže, evo danas smo, ponovo smo uspostavili teritorijalni integritet, suverenost lijepe naše. A za 30 godina, šta ćemo tek onda imati? Imat ćemo državu bez svoje valute, imat ćemo državu bez gotovo i jedne naše novčarske institucije, imat ćemo državu gdje će nam stranci biti vlasnici gotovo 60-70% poljoprivrednog zemljišta, imat ćemo državu u kojoj će djeca sa 16 godina moći mijenjati spol zakonski, imat ćemo državu u kojoj će se skidati zastave udruga koje su demokršćanske, ali će se vijoriti zastave duginih boja. Šta mislite šta bi se desilo? Da nam je to neko 96. pa bio to i predsjednik Tuđman rekao. I mi smo na jedan svjetski fenomen, da smo država i narod koja dopušta da nakon rata koji smo tako hrabro i krvavo izvojevali, da mi puštamo da desetljećima bude sve gore i gore i gore i gore. Da mnogi od nas koji smo bili u tom ratu se sad moramo sramiti toga. Na sve to gledat kao na jednu epizodu koja nam možda u životu nije trebala. Kad bi čovjek analizirao sad to onako kao dronom od ozgo, gdje je onda pošlo krivo sa nama kad to dozvoljavamo? Pa ja bih opet rekao, opet znači... Jesmo li se izgubili u materijalnom? Jesu li nas izmoždili materijalno, duhovno? Ja se sjećam vremena u Hrvatskoj kada je postojalo nešto što se zvala objektivnost medija. Svaka struka ima svoje sive zone. I liječnici, i svećenici, ako ih mogu nazvati struka, i mediji. Međutim, u Hrvatskoj su nekada mediji bili koliko toliko objektivni. Vi ste mogli računati da ako neko nešto kaže protiv vas ili možda nećete dobiti takav prostor, ali ste mogli, imali ste mjesto da kažete ono svoj argument, kontrargument, da otvorite diskusiju. Danas, a tu odgovarano di je epicentar problema, danas više ne postoje objektivni mediji, postoje samo utjerivači narativa. Imate službene narative koji su postavljeni, možda negdje vani, ali vjerujem negdje vani, pa se sad tu, što sam rekao, Brisel, pa preko ovoga, preko svojih jataka, to ovoga gura po navodno suverenim zemljama članicama. Imate narative koji moraju biti besprijekorno ovoga poštivani i u koje se ne smije sumnjati. Ko posumnja u te narative ili progovori protiv njih, automatski je bude otkazan, poništen, kako se engleski to kaže, kancelirati. Kanceliran, znači on je više, ko da ga nema. Japanci su imali jedan izraz za to. Žrtve, recimo, radijacijske bolesti u Japanu nakon Hirošime i Nagasakija
kada bi se pojavili na cesti onako sa opeklinama, drugi Japanci bi se pretvarali da ih ne vide, da ne postoje. Ušli bi u dućan, prodavačica ih uopće gledala bi kroz njih. Zvali su se hibakše. To je, evo, i znači, tko god se suprotstavi službenom narativu, postoje hibakše. I mi više nemamo mogućnost, kao što smo nekada imali, da kao pojedinci, kao neke, kao intelektualci, kao akademski obrazovni građani, neću reći kao političari, nego društveno svjesne osobe, da se nešto promijeni putem javnog mijenja, jer javno mijenje više nema objektivnog, način objektivnog formiranja, nego samo utjerivanja određenih narativa i ono što ste vi spomenuli na početku emisije, o čemu ćemo pričati, ovoga transseksualnosti, porast broja ne transrodne djece, nego pseudotransrodne djece, to isto je on narativa koji nam se nameće izvana, u koju se mora vjerovati. U tko u to ne vjeruje ili nešto progovori protiv toga, odmah biva stubokom kažnjen. Sada ste zapravo na braniku, odnosno veliki, jedan od najvećih, ako tako smijem reći, ste protivnika te rodne ideologije. Mislim da ste ju čak u jednom intervju nazvali i demonskom ideologijom. Točno. Zašto? Ovako. Jesam, ali reći ću nešto što malo se u Hrvatskoj zna, a zvuči će možda paradoksalno. Najveći protivnici rodne, odnosno agresivne, transrodne ideologije danas u svijetu su vrlo eminentni pripadnici LGBT zajednice. To su recimo Doug Murray, publicista, fantastičan pisac, napisao nekoliko krasnih knjiga, sve su prevedene u Hrvatskoj. Jedna se zove Kraj Europe, Rat protiv Zapada, Ludilo gomile. Trebate čuti njega šta on kaže o rodnoj ideologiji. Ariel Scarsella, pa onda Dave Rubin, mogao bih se nabrati još nekoliko, neke transrodne osobe. Znači, to su koji imaju milionsku sljedbu po društvenim mrežama. I ako se sjećate prijepora koje smo mi imali oko rodne ideologije, već tada je nas podosta upozoravalo da pod krinkom zaštite žrtava obiteljskog nasilja se u hrvatske zakone sa jednim međunarodnim tijelom koje nadilazi sve pravosudne i druge državne institucije Republike Hrvatske servira ideologija koja može biti društveno opasna. Podkrijepit ću to činjenicom da je premijer ove države prije u onoj interpretacijskoj izjavi i prije same ratifikacije Istanbulske konvencije izjavio da onaj tko tvrdi da će u Hrvatsku biti uvedeni termini roditelj 1, roditelj 2, obmanjuje hrvatsku javnost. Prije nekoliko tjedana, odnosno neposredno prije nove godine, smo se imali prilike uvjeriti u gradu Zagrebu kako u vrtićima, odnosno u svim službama koje su u okviru grada holdinga, kolaju dokumenti sa terminima roditelj 1, roditelj 2. Grad je dao nekako nemošto obrazloženje, ali hoću reći, ovo dajem samo kao primjer, da nam se već tada lagalo. To je još jedna u nizu teorija urota koje su postale istina. Upravo tako, znači, ne znam ko je to izjavio neki dan, jedan američki publicist, ali sjetit ću se do kraja emisije, rekao je svi vi ravnozemljaši koji ste tvrdili, to moram vam se ispričati, bili ste u pravu. Znači, da, to je još jedna teorija urota koja se pokazala istinitom. I sad gledajte, šta je donijela rodna ideologija u Hrvatsku? Ja ću to pokazati. Koliko ja vidim, primjerice, pričalo se, samo da se možda još vratimo na onu Istanbulsku konvenciju. Ništa manje žena se ne postaju žrtve. Evo i na kraju prošle godine, 23. smo imali. Dovelo je do takve krajnosti da ste, znači, razina nasilja u tom smislu nije pala. Ulica, aktivisti su preuzeli kompletan sektor socijalne skrbi. To da ministar Piletić, lijep Piletić, uvijek miješam socijale, ide toliko daleko da naredi da se jedna sintagma iz prakse socijalnog rada izbaci van, to se zove onaj pojam otuđenja. Samo zato jer je to posljedica lobiranja jednog vrlo uskog kruga aktivistica
od kojih su neke, da ne kažem mnoge, imale same probleme u pravosudnom sustavu jer su otuđivale svoju djecu od njihovih očeva, da dođemo do toga da aktivistički pritisak na institucije sustava počne krojiti politiku jednog takvog važnog sektora kao što je socijala. I ne zaboravite pri tom neke od tih aktivistica kada u svom, a to se i pokazalo u medijima, ste imali prepisku nekih od njih, da ih ne imenujem, jedna je moja prijateljica iz čekaonice, je tako zovem, ovoga, gdje su se ismijavali sa djelatnicima i djelatnicima socijalnog rada. Nakon prvog njihovog velikog prosvjeda desio se pokolj u Đakovu, kada je troje ljudi smrtno stradalo u Centru za socijalni rad. Znači, mi smo, apsolutno smo tu pustili, bit ću doslovce otvoren, da luđaci vode ludnicu. I u toj jednoj, u takvoj klimi, ne treba nas čuditi, vraćam se sad na rodnu ideologiju, široka pojavnost negativnih društvenih trendova. Evo, jedno pitanje za vas. Znate da, recimo, da zagovornici rodne ideologije, recimo Noa Kraljević, kad je otac malog Jean Vala, dječaka kojeg je uveo iz Konga, je na dan ratifikacije Istanbulske konvencije, on je se hvali s tim kako je rasprosto veliku zastavu. Mislim da je bila zastava LGBT boja. I jedan od osnovnih teneta rodne ideologije je da je rod društveni konstrukt. Znači, da se mi ne rađamo kao muško i žensko. I oni kažu da doktori i babice diljem svijeta, ili oni koji porađaju, rade medicinski zločin kada se dijete izvuče iz majčine utrobe i kaže se muško ili žensko. To je po njima medicinski zločin. Znači, ne postoji spol koji je biološki zadan, nego spol koji vam je određen pri rođenju. A u to što ćete se vi pretvoriti, e, to ovisi o društvenim čimbenicima. I po toj ideologiji, znači, ne postoji muški i ženski spol, nego ih postoji, svako se može identificirati onako kako on to želi i voli. I moje pitanje vama, evo pa ćemo onda to obznaniti za hrvatsku javnost i širu. Šta vi mislite koliko danas po konzervativnim procjenama postoji registriranih rodova? Prilike, recite neku cifru. Što god da kažem, ono. 79. Ljudi se definiraju kao nebinarni, interseksualni, ovakvi, onakvi. Imate takozvani, recimo, to je bila moja jedna od mojih javnih pripetavanja sa gospodinom Stankovićem kada je ugostio jednu psihologicu koja je jedna od najprominentnijih zagovornika ove demonske ideologije u smislu kliničke prakse. Ja sam navodno negdje izjavio da se djeca mogu identificirati kao tratinčica, nije se rodilo tratinčice, nego stvarno postoji arbor gender, postoje ljudi koji se identificiraju kao biljke ili drveća. Postoje djeca, recimo, u školama u SAD-u koja se identificiraju kao psići ili mačkice i onda na satovima lajaju ili mijauću. I ukoliko im se učiteljica ne obraća lavežom ili mijaukanjem, onda ta djeca neće komunicirati sa svojom učiteljicom. Ovo što vam govorim, to nisu sad science fiction prizori iz nekih filmova znanstvene fantastike, nego dokumentirani, dokazani slučajevi u kojima se raspravljalo na vrlo uvaženim medijskim outletima, recimo kao što je australski Sky News i tako dalje. Stalno zapravo govorite, rekla sam da ste na braniku, stalno govorite o velikom porastu transrodne djece i mladeži u Hrvatskoj. I ne da gori, nego to je alarm koji je davno upaljen po vama. Pa, sljedeću, ovako. Kad moramo prvo reći, ja rabim termin transrodnost koji je možda malo medicinski, je malo zastario i možda mi ga koristimo u medicini
u više konteksta, ali ja ću ga sad koristiti u kontekstu onoga što se zove rodna disforija. A rodna disforija je osjećaj osobe, i taj osjećaj je vrlo bolan i težak, da je rođena u krivom tijelu. Takve osobe postoje. Evo, u ovoj emisiji neka to bude transseksualnost. Znači, za jasnoću prema gledateljima. Takve osobe postoje. I kroz povijest medicine, kroz svih 100 godina i nešto više koliko pratimo taj fenomen, postoci su mikrokozmički mali. Znači, za muške je to 0,015, a za obrnuto, pardon, za muške je to 0,015, a za žene je to bilo 0,0005%, odnosno promila populacije. Znači, šanse da smo vi i ja išli u srednju školu sa nekom transrodnom osobom su ultramale. I u povijesti transrodnosti, to je uvijek, gotovo uvijek do prije zadnjih 15 godina, bila poglavito muška tema. Ili su to bili izrazito mlada djeca, dječki koji su već kao čim su počeli govoriti, čim su počeli manifestirati, znači ono, postali socijalni, su inklinirali prema ženskim stvarima, haljinicama, sve ono što curice vole, ili bi to bili srednjovječni muškarci koji bi iza sebe već imali ostvaren brak i djecu sa heteroseksualnom partnericom, suprugom. I onda bi u svojoj 40. godini rekli, oprosti draga, ali ja sam u stvari žena i veći dio njih ne bi se nikada podvrgavao nikakvim operacijama, nego bi samo kao crossdresser, znači oblačili bi se kao žena. I sad vi imate fenomen. Prije 15. godina u svijetu se primjećuje, recimo, ovo. Ja ću to u kameru pokazati. Imamo ovo. Evo. Ovo vam je, recimo, za SAD, ovo vam je za Švedsku. Ne za SAD, ovo je Velika Britanija. Ogroman rast djece za koje za sebe tvrde su transrodna, ali ne od najranije životne dobi, nego od puberteta. I to više nisu dečki, nego su to poglavito djevojčice u pubertetu i adolescenciji. Znači, šta mi imamo? Imamo dva fenomena u medicini. Imamo fenomen, prvi, da imamo veliki porast jedne dijagnoze. Sad bi, recimo, transrodni aktivisti odmah skočili, ali mi nismo bolesni. To više nije poremećaj. Činjenica, po novoj nomenklaturi, transrodnost više nije kao što je do sada bila, premda se u Hrvatskoj uvijek tako vodi u skupini psihijatrijskih dijagnoza, nego je to poglavlje posebno u novoj nomenklaturi međunarodnoj koja se zove seksualna medicina, gdje je jedini hrvatski stručnjak Europskog randa upravo tu iz Karlovca, dr. Arbanas. Jedini on. Sjajan liječnik, ponika upravo iz Karlovačke bolnice. Vrhunski kolega i o njemu ćemo, o nekim njegovim izjavama ćemo morati isto nešto reći. Znači, međutim, premda to više nije psihijatrijska situacija, to je zdravstveno komplicirana situacija. Svaka transseksualna osoba koja promijeni spol je doživotno mora biti pod medicinskom skrbi u smislu primanja hormona suprotnog spola i određenih drugih mogućih komplikacija. Znači, to je kronično medicinsko stanje. I ako vi sad imate situaciju da u Hrvatskoj to kronično medicinsko stanje skoči u 8 godina 12 puta, 12 puta se poveća broj i pacijenata, i mi to zovemo utilizacija sustava, znači broj kontrola, posjeta, preglede itd. Pa neko negdje bi trebao upaliti crveni alarm i pitati zašto. Medicina ne može objasniti ovo. Reći će vam transaktivisti, to je zato jer je sad liberalizacija, evo, upravo. Pa ih nije više što sram. Kaže desničar Vukušić, pale su njihove demokršćanske vrijednosti u ponoru, pa mi sad možemo slobodno pričati. Ali onda taj zatucani Vukušić pita, čekaj, a di su ovi srednjovječni? Gdje je njihova krivulja?
I ja sam sa kolegama sa Vrapča radio analizu, jer Vrapče radilo sa odraslima i ta krivulja je prikazana 9. veljače prošle godine u Saboru na zajedničkoj sjednici Odbora za zdravstvo i Odbora za obitelj, gdje smo mi govorili o ovoj temi. I velika većina ih je shvatila, osim faktografa. Faktograf je pobrkao brojeve, ali odgovorio sam im u dopisu, pa su valjda shvatili i oni. Ovi podaci, kad smo njih prvi put, oni su sada ažurirani. Zadnji put su predstavljeni stručnoj javnosti u 10. mjesecu prošle godine. Imate li sad svježi podatak prošlu godinu? To je, za prošlu godinu samo do kolovoza prošle godine, to je bilo 120 djece, odnosno adolescenata. Koji su iskazali želju, odnosno rekli su da su transrodni. Došli su sa radnom dijagnozom transseksualnost. Jel? Aha, transseksualnost. A 2015 ih je bilo 10. Kako vi to objašnjavate? Onako, laički. Socijalni kontakt i društvena zaraza. Društvena zaraza preko društvenih mreža. Ne samo društvenih mreža. Vratimo se na ono što smo rekli, tko čini ovu populaciju. Rekli smo, imamo dva fenomena. Prvo je taj porast, a drugo imamo jednu demografsku promjenu. Čekaj, zašto to više nisu sad samo dečki? Kako je sad moguće da su to curice? Da, rekli ste djevojčice u pubertetu. Da, zašto? Djevojčice u pubertetu su inače, jedna mi je doma, jako ranjiva društvena populacija. I sad, znači, pazite, dijete se mijenja, dolaze hormonalne promjene, pupa, možda bude malo krupnije, dolaze prištići. A društvene mreže i ovo zlo od pametnog telefona i TikTokovi i slično zla nameću kompletno jedan standard. Standard. I ako ti ne zadovoljaš taj standard, ne uklapaš se. Pa onda imamo situaciju da djeca u tim godinama znaju biti jako nehumana, jako agresivna, jako zlokobna. Ne kao osobe, to sve prođe kasnije, ali to je isto ono, u školi si ili si prihvaćen ili si, kako kažu, dvojka. Upravo tako. I onda se dešava da jedan dio te djece putem ili društvenih mreža ili vršnjaka koji već pripadaju toj zajednici dođe do informacije, čekaj, znaš, nije to tvoj problem u tome. A možda si ti, ako recimo govorimo o curicama, možda si ti dečko. Tko im to govori? Pogledajte ovako, znači, vršnjaci su uvijek bili jedan vektor preko kojih su se širile puno tih negativnih pojavnosti u adolescenskoj i dječjoj populaciji. O tome je još pisao jedan poznati psihijatar Gabor Mate. Ova zadnja knjiga njegova je prevedena u Hrvatskoj, Mit o normalnom, koja je izvrsna. Vršnjaci, društvene mreže, ali i agresivni, i naglasit ću uvijek, agresivni transaktivisti. Taj zlokobni utjecaj agresivnog transaktivizma u Europi je nedavno dokazan kada je zatvorena klinika Tavistock. Tavistock je jedno od čelnih imena psihoanalize i psihijatrije kroz povijest i cijeli njihov odjel za rodna pitanja, odnosno za transseksualnost, je morao prošle godine biti zatvoren jer su se aktivisti toliko uvukli u medicinu da su ta djeca koja su dolazila, recimo, zbunjena, dobili bi informaciju, pročitali bi, čuli bi, njima bi se dijagnoza transseksualnosti, rodne disforije, transseksualnosti, davala u prvoj minuti prvog susreta. A inače, svjetska znanost i na tisuće referenciji ili radova govore isto. Djeca koja uđu u transrodna ili transseksualna promišljenja kao mlada, do konca svoje adolescencije i svog psihoseksualnog i socijalnog razvoja, preko 90% iz tih promišljenja izlazi kao što je ušlo. Ali sada se to ne dešava, jer im se ne dopušta da iziđu, nego postoji skretnica koja ih baca u ovu populaciju. Ona dolaze u sustav. Ja ću vam opisati kako se to dešava u hrvatskom sustavu. I
ovo ću reći, jako mi je drago da mi date priliku da pričamo o tome, jer vjerujte mi, danas postoji jako puno roditelja u ovoj državi, zemlji, koji ne znaju šta da rade, nisu informirani. Znači, šta se dešava kod nas? Kod nas postoji lista stručnjaka koja je definirana 2015. godine, definiraju je gospodin Siniša Varga, stomatolog koji je bio ministar zdravstva, objavio u Narodnim novinama i na njoj je bio i već spomenuti na moj dragi prijatelj i kolega, profesor Arbaraz. Međutim, ono što je čudno kod te liste stručnjaka, koja je uz koje je donesen i pravilnik o tome kako se radi sa transrodnim osobama, je to što ta lista nikada nije, za tu listu nije postao javni poziv, niko ne zna kriterije po kojima su ti ljudi odabrani, znači nisu raspisani, nigdje nisu objavljeni. I u svih ovih 8 godina, za niti jedan od ovih slučajeva, ovo su podaci za Rebro, ali Hrvatski zavod za javno zdravstvo ih je potvrdio i sa svojim bazama, za nijedan od tih slučajeva se ti ljudi nikada nisu sjeli i zajednički za istim stolom donijeli svoje mišljenje, odnosno svoj sud. U praksi bi to mogli izgledati ovako. Neko ko završi, neće dijete, završi 18 godina, punoljetne, jedan dan, jedan sat. Dođe kod profesora Arbaraza, evo sad spominjem ga, štuca mu se, ali recimo i on kaže ovoga, vi niste rodno disforični. I taj netko ne bude zadovoljan tim rješenjem, iziše van iz klinike gdje profesor radi, podere ga i ode u jednu privatnu polikliniku kod jednog isto kolege s listi, koji je malo tu, malo u Nizozemskoj, i za 100 eura dobije potvrdu da je, ovoga, da je rodno disforičan, promijenio dokumente. Bez ikakvih testiranja, razgovora, dubljih. Znači, oni će vam reći, kad kažemo oni, opet govorimo o agresivnim aktivistima, da ti procesi traju po godinu dana. Ja sam u posjedu dokumentacije i svjedočenja nemalog broja ljudi i obitelji koji su svoju djecu doveli u jednu od vodećih institucija kliničkih u Hrvatskoj, gdje je se toj djeci dijagnoza za transseksualnost dala u prvih 5 minuta prvoga susreta. Dobro, kako je to moguće? Kako je to normalno? Mislim, čak ono, prehlađen si, pa čak ideš izvaditi krv, pa pričekaš dan, Arijana, jedan nalaze. A kamoli ne ovako? Da nije jedan... moguće i da nije normalno, rekao je, evo to ću ovdje pokazati pa ću pročitati, rekao je Hrvatski liječnički zbor. Hrvatski liječnički zbor je vrhovno strukovno liječničko tijelo. Komora je cehovsko tijelo. Komora brine, u stvari ova komora ne brine o ničemu, ali komora bi trebala brinuti o tome kakva je liječnička plaća, društveni status i tako dalje. Ali zbor sa svojih preko 100 i nešto društava i svih grana medicine je naše vrhovno strukovno tijelo. I ovo što ću pročitati je mišljenje jednog od povjerenstava zbora, zaduženog za tu problematiku, gdje zbor kaže, znači, sukladno promjenama međunarodnim dijagnostičkim klasifikacijama, povjerenstvo za medicinsku etiku i deontologiju preporuča multidisciplinarnu reevaluaciju aktualnih pravnih propisa i procedura vezanih uz promjenu čestice spola u dokumentima. Znači, to je zakonska promjena spola. Znači, zbor je rekao, čekajte, nemojte s tim žuriti, jer Ustavni sud je prije godinu dana i to dopustio. Znači, da dijete sa 16 godina može kod osobne iskaznice po osnovu samoodređenja reći ili muško ili žensko. Nisam više muško, sada sam, znači, žensko. Da. Vrhovno strukovno liječničko tijelo u Hrvatskoj je napisalo da bi se s tim trebalo ipak malo pričekati. A dalje, ovaj drugi dio rečenice je bitniji, ako od planiranja ulaska u hormonsku ili kirušku tranziciju promjene spola, a što se osobito odnosi na definiranje dobne granice za pokretanje postupka, izbor kaže sa 18 ili 21 godinu života. U jednoj rečenici, vrhovno strukovno liječničko tijelo u Hrvatskoj je dalo stav, ne preporuku, stav, da se u te postupke nikako ne bi smjelo ulaziti prije 18. godine, odnosno 21. ovisno o stupnju životne zrelosti. Ali ulazi se, doktore Vukušiću? Ulazi se i to sa 16 godina u Hrvatskoj danas. I ja ću samo reći da je zbor ovo napisao
i izrekao nadnevka 20. listopada 2021. Znači, to je preko dvije godine od danas. Praksa je, nažalost, posve suprotna od ove, unatoč ovom mišljenju, posve suprotna, da pače najaktivniji u svemu tome su pripadnici nemedicinskih struka. Ja ću samo još jednom spomenuti profesora Arbanasa, pošto smo rekli da je on na listi. Profesor Arbanas, on je to rekao 9. veljače u Saboru na ovoj spomenutoj sjednici odbora. Ali otišao je, čini mi se, isto. On je sam, on se povukao prije više od dvije godine upravo zbog pritiska ovih, agresivnog pritiska aktivističkih udruga koje se bave ovom tematikom, jer su se preeklatantno uplitali u medicinu. To je eklatantno njihovo uplitanje u medicinu, je vani već dovelo kliničke štete. I ako nekome nije jasno, i, znači ja kad sam prvi put progovorio o tome, žao mi je što sam, baš sam oko nekakav štreber, ali evo, ovo je moja etiketa koju sam dobio. Znači kad sam dao prvi intervju u kolovozu 2022. odmah sam postao homofob i transfob. Iste sekunde. Znači, jako je, ne da se hvalim, ali od Harvarda preko Jela do Stanforda i Dartmouta imam jako puno prijatelja koji su gej seksualne orijentacije. Neki su mi bili gosti u Hrvatskoj više puta, psihijatri i psiholozi. Jel? Postao sam odmah homofob kad sam progovorio o ovom fenomenu i samo sam se zapitao kako je moguće da nam se to desi. Tome da medicina na tome malo. Kako je moguće, doktore Vukušiću, da Hrvatska država tako nešto uopće dozvoljava, odnosno da to radi svojoj djeci? Kada smo krenuli, e sad, moram reći da su, da je ministar Beroš koncem 2022. pokrenuo pozitivne promjene. Znači, on je uvidio da nešto ne štima. Nacionalno zdravstveno vijeće je također o tome raspravljalo i donijelo jedan zaključak. Datum tog zaključka je bio, evo sad ću reći konkretno, znači 32. sjednica Nacionalnog zdravstvenog vijeća, 1. rujna 2022. da se na ovu listu, ovu famoznu listu, za koju ne znamo koji je sastavio, koji su kriteriji, kako su ti ljudi ušli na nju, da se ta lista proširi sa psihijatrima, na osnovu čega ministar Beroš šalje dopise svim bolnicama u Hrvatskoj da delegiraju psihijatre koji će se s time baviti. To je bilo prije, šta sam rekao, 9. mjesec. 22. Do dana današnjega niti jedan kolegica ni kolega na osnovu zaključka Nacionalnog zdravstvenog vijeća i dopisa i odluke Ministarstva zdravstva nije uključena na tu listu. Zašto? Ja sam bio sudionikom nekih pozitivnih promjena, zajedno opet sa profesorom Arbanasom, bili smo sudionici sastanaka u Ministarstvu zdravstva, gdje se, i još sa nekoliko kolega, gdje se htjelo napraviti sustav u kojem bi se o tome da li osoba ide u tranziciju ili ne ide, govorim hormonalno i kirušku, znači, jer postoji socijalno, vi se možete samo ponašati kao osoba drugog spola, što u konačnici nije opasno jer ne nosi sa sobom rizik ovih kiruških i hormonalnih intervencija koje vas nepovratno mijenjaju. Jel? I ovoga, i bili su i sastanci gdje je predloženo sazivanje, odnosno da se naprave dva povjerenstva, jedno za odrasle, jedno za adolescente i djecu. Jel? Jer ne smijemo, ja kao liječnik ne smijem, znači, priznajem da postoje, zaista postoje u istinu te osobe koje su transseksualne ili rodno disforične i na koje se mora, o kojima se mora voditi briga. I zapisnički, u tim zapisnicima, tko ne vjeruje od transaktivista ili ovih koji me prozivaju homofobom, možda može provjeriti, ja sam rekao prije više od prije skoro godinu dana da se takvim osobama Hrvatska država mora pružiti punu medicinsku skrb, uključujući i troškove operacije. Ali ako su uistinu transrodne. Međutim, to se ne može odlučiti na način da vi uđete kod
jedna od osoba s ove liste, koja je psiholog po struci, a bila je u međuvremenu, odnosno u prošlosti je bila predsjednicom udruge transrodnih osoba u Hrvatskoj. I sad, kako očekivati od tako nekog da bude objektivan po tom pitanju? I kako očekivati uopće da taj, mislim, sustav vještačenja nekog fenomena ili medicinskog stanja koji nalikuje na telefonski imenik, ovo mi se sviđa pa ću to uzeti, ovo ne pa neću, nije sustav koji daje nepravi odgovor, koji daje medicinski adekvatan odgovor. Zašto onda svi moji branitelji, moji PTSD-ovci, ne mogu reći čekaj, nećemo više ići kod profesora Antabaka, on je jako strog, Marčinko je super strog, kod njih nećemo, njihova, ono, to dobiju rješenje, poderu i kažu sutra idem kod Vukušića, on je naš, on će nama svima ovoga dati 20%. Po čemu ta logika vrijedi za jednu društvenu populaciju, a za drugu ne? I ideja je bila da se naprave povjerenstva, kao što su povjerenstva u sustavu socijalne skrbi, kao što su povjerenstva. I 15. svibnja ove godine bio je jedan sastanak na koji smo došli i na kojem su se, ne mogu reći nepozvano, ali mi nismo bili informirani, pojavili predstavnici uvjetno rečeno i druge strane, jel? Predvođeni profesoricom Ivom Žegurom. Sastanak je trajao sat i pol. Tamo je dogovoreno mi smo izmijenili mišljenja i stavove, jel? I premda je dogovoren nastavak te inicijative Ministarstva zdravstva, pazite, koja korijen ima u odluci Nacionalnog zdravstvenog vijeća 7 mjeseci prije, do dana današnjeg se dogodilo nije ništa. Zašto se sad ne sluša struku na koju se tako jako zadnjih godina pozivalo? Ne znam, samo ću reći ovakvu stvar. Opet nije da brane ministra Beroša, imam i svoju osobnu korespondenciju s njim po tom pitanju, on je pokazao dobru volju. Ali moja pretpostavka je, i ovo ću reći ekskluzivno za podcast Mrežnica, ove aktivističke skupine o kojima pričaju, ima jednog svog velikog političkog prijatelja, koji je cijeli moj grad ofarba u njihove boje zastave. I ja mislim da je na dijelu bila jedna tiha koalicija, gdje je on nazvao jednog gospodina koji se ne zove Anthony Perkins, jer jedino taj gospodin ima mogućnost ministru zdravstva reći stavi to sa strane i zaustavi. I neka ide status quo, koji ide, neka djeca sa 16 godina idu u Hrvatskoj dalje na hormonalnu terapiju, a šećer na kraju, taj sustav koji mi upražnjavamo u Hrvatskoj, o kojem pričamo, u zadnje 2 godine na razini Europske unije ili su zabranile ili strogo ograničile jedna homofobna Švedska, Nizozemska, Finska, Danska, Francuska i Velika Britanija. A da su pritom sprovele vrlo minuciozna, detaljna istraživanja i analize na razini svojih ministarstava zdravstva. A zašto bi taj koji nije Anthony Perkins zapravo to radio? Zato jer Anthony Perkins ima svoju prijateljicu i svoje prijatelje u Briselu koji guraju tu agendu. I sad dolazimo do dokumenta koji je izdan. Ja sam za ovaj dokument saznao preko doktora Ivice Šole. Zahvaljujem mu se iz jedne njegove kolumne u Slobodnoj Dalmaciji. Evo, zove se Strategija jednakosti LGBTQ equality 2020-2025. U dokumentima 25 stranica. Izdan je 2020. Jel? A ja ću ovdje samo, dam ga na pamet. Pogodite. Samo glavne odrednice. Da, pa, da. Samo ću reći jednu stvar. Znači ovako, u točki 3.3. Ovaj dokument, mala digresija, ovaj dokument komisije, ne parlamenta, ne Vijeća Europe, komisije, to su one tete i stričeki koji odlučuju sve. Komisija kaže u točka 3 stavak 3. Komisija će sve poduzeti
da dođu do kvalitetne izmjene iskustava i podataka između zemalja članica na temu zakonske promjene spola uz pripadajuće procedure, gdje nigdje ne objašnjavaju šta te procedure znači. Je li to ono biljeg na formularu ili su to hormonalne kirurške intervencije i cijeli medicinski postupak? Po principu samoodređenja. Znači, nema nikakve psihologijsko-psihijatrijsko-medicinske evaluacije, nego šta kažeš da jesi, to jesi. I ono zadnje, najslađe, i bez dobne granice. Ovo je dokument Europske komisije koji je kao takav sa pozicije europske vlade naredba svim zemljama članicama, uključujući i Hrvatskoj. I onda sad jedan, recimo, vrlo plastičan dodatak začin na tu informaciju. Ja godinama bolujem od kronične limfatične leukemije. Nas sa raznim oblicima leukemije u Hrvatskoj ima na tisuće. Naša udruga zove se Hrvatska udruga limfomije i leukemije, skraćeno HUL. Budžet HUL-a za godine za koje su dvije zadnje obrađene, su 2021. i 2022. za svaku godinu iznosi oko 140 do 145 tisuća kuna. Transrodnih osoba, kako kaže njihova centralna organizacija, koja se zove Kolektir V, prije su se zvali TransAid, ima nekoliko stotina u Hrvatskoj, ali vidimo da rastu, jel? Njihov budžet je iznosio za 2021. oko 100 tisuća eura, 750 tisuća kuna, sad plus minus nešto, da bi se poduplao, odnosno, u 2022. A pogodite tko je dao taj novac? Europska komisija. I onda, Jan Fleming je rekao davno, prvi put je slučajnost, prvi put je pojavnost, drugi put može biti slučajnost, treći put je neprijateljska namjera. I dovedimo to opet sad, idemo biti ravnozemljaši, vratimo se na Istanbulsku, na pritisak Europe da se on ratificira i čovjek stvarno može imati kvocijent inteligencije sobne temperature, ali će spojiti 2 i 2 i reći, hej, pa to je neka agenda koju nama neko gura. Doktore Vukušiću, kako točno izgleda jedan proces te tranzicije? Naprimjer, kod djevojčice od, ne znam, 15-16 godina, koja je to tako, možda ima tri prišta, nosi naočale i, ne znam, nije možda po kanonima Instagrama napravljena, pa onda u tom problemu odluči postati, eto, možda sada više nije Ivana, postao, misli da je Ivan. Što se tada događa? Dajte konkretno, molim vas, opišite. Kao prvo, dolazi do velikog šoka u obitelji. Znači, jako malo transaktivisti vam uopće ne pričaju o toj dimenziji što se zbiva u obitelji. Neke obitelji... Mislim, to je sigurno rasulo obiteljsko. To je teška riječ ako je dijete uistinu transrodno, ali ja bih rekao da je to... Pričamo danas o ovima drugima. Da, jedan šok i stres. Jedan šok i stres je. Ljudi ne znaju kako se postaviti. Akademski obrazovanje ili koji su pod utjecajem, znači, cijelog ovog novog sustava vrijednosti s kojim se zasipamo, razmišljat će, možda je to tome stvarno tako. Pazite, ne, mislim... Pitali se netko od tih roditelja, možda jesam li ja pogriješio ili pogriješila? Gotovo svi. Gotovo svi, barem oni s kojima sam ja imao iskustva i ja i kolegice koji se s tim bave ih uvjeravamo da naravno da krivnja nema naleženo na njima. Kao prvo, to je veliki stres i šok. I mi u Hrvatskoj imamo sreću, recimo, ja sam to rekao osobno Željki Markić, što smo imali referendum prije 10 godina o definiciji braka. Jer jedna od stvari koje je taj referendum napravio, on je ipak malo usporio ove procese u Hrvatskoj u odnosu na druge zemlje. Zašto to kažem? Jer vi danas imate na svjetskoj razini jedan fenomen koji će vam agresivni transaktivisti pokušati zanijekati do krajnjih granica, a to su detranzistenti. To su osobe koje su uletile ovako naivno, odnosno na ovaj način o kojem mi pričamo, u promjenu spola, ali su shvatile da
su ona možda, možda su bile samo istospolne seksualne orijentacije, da one nikad nisu bile transrodne. I nakon toga su se išle vratiti u svoj, mi to kažemo, natalni prirodni spol. Jedna od tih osoba je, recimo, djevojčica, cura, djevojka Keira Bell, koja je u Velikoj Britaniji sa 16 godina, kao danas djevojčica u Hrvatskoj, počela uzimati hormonsku mušku terapiju. To dovodi do jednog cijelog niza fizioloških promjena, gubitka kose, proređivanja gustoće kosti. Znači, to su, ima sad, da ne nabrajam, ali niz medicinskih situacija koje postanu kronične i nepromjenjive. Jer blokatori, znači ovako, blokatori puberteta koji se daju u 16 godina u Hrvatskoj i u svijetu, oni nigdje nisu kao takvi odobreni u tu svrhu. FDA, to se zove Food and Drug Administration, američka savezna institucija za lijekove koja daje ta odobrenja, u Americi, koja je najliberalnija po ovom pitanju, gdje je broj transrodnih klinika porastao sa 1.200 na preko 100 i nešto u 2022. nikada nije odobrila da se blokatori puberteta primjenjuju tu svrhu. Zašto? Jer znaju da bi tome trebalo prethoditi 10-godišnje kliničko ispitivanje koje bi sa sobom nosilo negativne rezultate i ne bi ni bilo. A što ti blokatori puberteta rade mladim djevojkama? I sad ćemo ovako reći. Zašto se daju? Znači, blokatori puberteta se u medicini daju takozvanom preuranjenom ili prepubescentnom pubertetu kad dijete sa 3-4 godine uđe u pubertet. I može imati vrlo štetne, jako štetne posljedice. I onda se to napravi se jednom biološki pauza se stisne, daju se blokatori puberteta, pričeka se da dijete dođe u fazu 12, 13 ili... I onda se, onda se one prestanu davati i pubertet tada krene normalno. Ali se nikada ne daju, odnosno prije se nisu davali. U ovoj, znači kad vi sad morate zaustaviti ženski pubertet da bi ga zamijenili muškim hormonalnim sustavom. Me razumijete? Znači imate zaustaviti curici pubertet i uvesti u muški hormonalni milje. Da bi ona bila kasnije muškarac. Kliničke štete toga su nesagledive. Spomenuta Keira Bell je dobila tužbu u Velikoj Britaniji. Već sam rekao da je i zbog te tužbe zatvorena klinika Tavistock. A sada je u postupku zajednička tužba preko 1000 obitelji te djece koja su zavedena. A ja ću vam pokazati, ovo je projekt Salamander. Salamander inače je ovoga... kao deždevnjak koji se može regenerirati, je simbol detranzistenata u svijetu. Ovako, evo, kako izgledaju te jadne djevojčice, djevojke koje su htjele biti dečki, odrezale su si grudi, promijenile apsolutno spolne organe, izvadile jajnike, maternicu i sada hoće ponovo biti žene, ali nažalost neizbrisivi tragovi ostaju. I sad vi meni recite, ako ja o tome pričam kao liječnik, da li to mene čini homofobom i transfobom ako govorim o stvarima koje su više nego javno zdravstveno bitne za ovu državu u kojoj mi imamo dokumentiran i potvrđeno službenih institucija skok ovakvih stanja od 12 puta u 8 godina, a pod najvećim rizikom su djevojčice u dobi od 16 do 20 godina. I umjesto da poduzmemo nešto na razini znanosti i medicine, mi napravimo, odnosno napravi se hajka, nas se proglasi transfobima, konkretno meni i kolegici Markić su predstavnici tih trans udruga rekli da smo previše vokalni, ali da će oni naći načina da nas ušutkaju ili ugase, ne znam koji su izraz upotrijebili. Ali to meni to, Arijana, vi to mislim, znamo godinama i vi znate jako dobro da meni to nije prvi put. Meni je ovo treća bitka tog tipa. Za posttraumatski svi su pričali da to ne postoji, da je to izmišljena bolest, lažna. Zatim suicidi, čini mislim. Zatim suicidi hrvatskih branitelja. Isto ne postoje. Tako recimo sada i ovo. Znači, nema povratka. Nažalost, za kada se uđe u hormonalnu, znači kada se uđe u hormonalnu tranziciju, velika većina djece koja uđe u hormonalnu tranziciju ići će na kirušku, tu povratka nema. Ima, mislim,
ima u načelu, znači, ali je to, ali je, rekao bih, ima, ali su ožiljci koji ostaju na tijelu u smislu svih ovih promjena, a i na psihi, ne zacijeljuju. Malo prije sam spomenula jednu riječ koja je vrlo danas zeznuta za spominjanje, osobito kod mladih, ali suicid. Postoje li podaci, dakle, ova djeca, odnosno mladi ljudi koji su krenuli u ovu promjenu, znači u tu tranziciju, jesu li sretni ili završavaju drugačije? Čitala sam o nekakvim slučajevima koji su, eto, nažalost, završili ovako vrlo se ružno. Znači, jedna od fama koju vam transaktivisti agresivni guraju je to da ako se djeci ne dopusti da uđu u ovaj postupak koji oni nazivaju rodno afirmaterapija, da će se djeca ubiti. Na već spomenutim psihijatrskim danima u Poreču bila je, od prije par mjeseci, bila je i skupina mojih kolegica i kolega iz bolnice Sveti Ivan koji se baš bave stresom LGBTQ zajednice, manjinskim stresom. I ja sam nakon njihovog izlaganja čestitao sam kao prvo na hrabrosti da se bave jednom bitnom temom, jer iz svog bavljenja sa ratnim veteranima, sa PTSP-om, znam kako je teško baviti se stigmatiziranim populacijama. Ali sam pitao, s obzirom da su govorili o suicidima u toj populaciji, uključujući i ovaj te kao transrodne, znači na vrhovnom znanstvenom skupu psihijatara u Hrvata, ja sam pitao, odnosno napravio sam usporedbu. Društvena ranjivost neke skupine, jedan od indikatora su i suicidi. Jedan od glavnih. I za hrvatske branitelje znamo da su se od 1991. do 2015. do kad je jedna velika studija rađena, da je porast bio gotovo eksponencijalan i statistički značajan u odnosu na civile, i onda imate razne grupe koje su 100%, znači što je veći invaliditet, rizik je veći i tako dalje, ali to je znanstveno dokazano. I pitao sam da mi se objasni metodologija studija, znanstvenih studija koje tvrde ovo i za transrodnu populaciju, odnosno za ovu djecu koja kaže su transrodna, pa im se uskraćuje ili im se ne uskraćuje ovaj oblik hormonalne ili kirurške terapije. Citirat ću odgovor, pazite, pred punom salom, ima 100 svjedoka. Kolegica koja se s tim bavi meni je rekla, ne mogu vam to sada dati, poslat ću vam mail. Ja taj mail nisam dobio do dana današnjeg, ali ono što sigurno znam, ne postoji niti jedna studija danas u svijetu, ne postoji. Spomenut ću vam neke, ali ne postoji niti jedna koja je metodološki, znanstveno napravljena tako da će dokazati da ukoliko se djeci koja kažu da su transrodna na osnovu njihovog samoodređenja bez ikakvog nekakvog evolucijskog postupka, to je ono u 5 minuta, uskrati promjena spola u smislu hormonalne i kirurške tranzicije, ne postoji studija koja to potvrđuje. Da pače, postoji jedna švedska studija koja je rađena u jednom duljem vremenskom razdoblju, što mi kažemo longitudinalna, koja kaže upravo suprotno, da je rizik suicidalnosti veći nakon promjene spola, ili da budem krajnje direktan, današnja znanost, ne narativ koji će vam gurati i koji zagovaraju hametice, današnja znanost jasno pokazuje i dokazuje da kirurška promjena spola ne znači da će ta osoba biti sretnija i zadovoljnija. O tome postoji jako puno znanstvenih dokaza, postoje njihove ispovijesti. I najbolji dokaz za sve, odnosno krunski, je sve više rastući broj ovih detranzistenata u svijetu. Dakle, onih koji se vraćaju. U koji se vraćaju, o čemu bi ovi agresivni transaktivisti želili najviše da se ne pričaju. Dobro, primjerice, postoji onaj influencer na Instagramu, Oli London. On je bio u tranziciji pa je stao. Čini mi se da je napisao i onu knjigu
gender madness ili tako nešto. Je, i imate nekoliko osoba koje isto tako su youtuber influenceri koji su uistinu transrodne osobe, koji su bili, jedna je sjetit ću se kako se zovu, jedna je pod pseudonimom Ljuti Danac. To je curica koja je postala dečko, a druga, sjetit ću se kako se zove, je dečko koji je postao cura. To su uistinu transrodne osobe, znači to su dvije osobe iz one male populacije statističkog. O kojoj smo pričali na početku. Ali koje su strahovito kritične prema svemu ovome i treba, kad njih slušate, znači šta pričaju, to je njima nerazumljivo da neko zaista da neko u aktivističke svrhe za promociju nekih svojih agendi, kulturoloških, ovih ili onih, koristi jednu ranjivu populaciju i doslovce ih zavodi na krivi put koji može rezultirati vrlo, vrlo teškim kroničnim medicinskim stanjima. Rekli ste da zapravo protiv toga je i gej populacija, odnosno predstavnici gej populacije smatraju to. Vi sad imate situaciju, recimo, u Velikoj Britaniji. U Velikoj Britaniji se abecedna obitelj raspala. Znači, najjača udruga transrodnih osoba u Velikoj Britaniji zove se Mermaids, kao sirene. One su pokušali sudski zaustaviti osnivanje udruge koja se zove LGB Alliance ili Savez LGB, znači lesbian, gay, bisexual. Ne? Lesbike, gayevi i biseksuali. A koji je razlog bio? Zato jer u osnivačkim aktima LGB Saveza je stajala rečenica da je rodna ideologija predstavlja izuzetnu opasnost za gay populaciju. A zašto predstavlja? Rekli smo da, u razgovoru našem, ja sam rekao da veliki broj ove djece koje uđu u transrodna promišljenja iziđe iz njih samo od sebe. Ali nemali broj te djece koje iziđu, ostati će isto spolne orijentacije. I šta se sad dešava? Umjesto da oni se razviju u gej osobe, oni budu, imaju skretnicu i prebaci ih se u pseudotransrodnu populaciju i oni sebe nikada ne, ako uđu u hormonalnu i ovu drugu tranziciju, oni sebe ne mogu aktualizirati kao seksualno-funkcionalne gej osobe. Najbolje je to opisao britanski glumac ovaj Rupert Everett, koji je, on se outao kao gej prije 30 godina. On je to rekao, da sam ja odrastao danas, a ne u vrijeme kad jesam. Znači, onda sam sigurno sa frendicama i bio sam kakav sam bio, oni bi mene danas sigurno definirali kao transrodnog. Ja bi možda otišao na promjenu spola i ja bi za 2-3 godine shvatio da ja nikada nisam bio transrodan, nego samo sam bio frajer koji hoće da prosite ševit frajere. I to se dešava i zbog toga je gej populacija strašno protiv toga. I onda ima još jedan bitan društveni element. U tom svom agresivnom naletu, pazite koliko to ide daleko, ta agresija je daleko. Jedna od najvećih neprijatelja globalnih transaktivista je spisateljica J.K. Rowling, autorica Harry Potter. Samo zato jer se usudila reći da postoji imenica za osobu koja menstruira, da je to žena. Na nju je izvršen enormni pritisak. Međutim, ova agresivna ekipa ide toliko daleko. Prije par mjeseci je izišla jedna igrica koja je bazirana, video igrica, bazirana na univerzumu Harry Pottera, zove se Nasljeđe Hogwartsa. Evo, čekaj, fotku, to ću pokazati. Ne reklamiram igricu, ali da znamo čemu, evo. I to je u predbilježbama, znači, ono, masovno su djeca to kupovala prije nego bila jako popularna. Transaktivistička ova agresivna ekipa je kad je igrica izašla, kao prvo su pokušavali svojim negativnim ocjenama srušiti ocjenu igrice, a kad je igrica izašla, onda su vam počeli stokat
svu djecu koja bi recimo na YouTube-u streamala, uživo prenosila kako igraju, počeli su ih stokat i počeli su vrijeđati djecu da su transfobi, homofobi i tako dalje. Znači, napravili su svojevrsnu kristalnu noć spram djece koje su samo htjela uživati u igrici o malim čarobnjacima. Mogu bih ovakvih primjera nabrajati, sad do jutra bi ostalo da ja sad nabrajam primjere svih žrtava tog agresivnog transaktivizma, koji ako se njihov narativ ne poštuje, nema tu argumenta, kontrargumenta. Znači, vi možete sad sipati tu znanstvene referencije koliko hoćete, ali samo je njihova istina istina. Pa protiv mene. Evo, poslalo je dopis na temelju intervjua koji sam vam pokazao. Njihovo krovno društvo, koje se zove Transgender Europe, znači, ja mislim da u Hrvatskoj, evo, tu je svima koji su pisali u Hrvatskoj kontra mene, mislim da jedino nisu domaru tu ovoga Konzuma preko puta vaše zgrade, nisu od predsjednika, mog prijatelja države, premijera, ministra zdravstva i tako dalje ovoga. Što je meni drago, znate kako se kaže u grčkim tragedijama? Veličina junaka se ne mjeri po veličini bicepsa, nego po veličini neprijatelja. Ne? Pa znači, ako sam ja uspio pokrenuti cijeli međunarodni mehanizam da se u Hrvatskoj zaustavi priča o tome, znači da ipak da sam na tragu ili smo, ili nisam sam, uz meni ima par hrabrih kolegice i kolega koji ovo guramo i mi ćemo ovo izgurati. I kaže, ministar zdravstva je bio jako otvoren za ovu temu, pokrenuo je pozitivne promjene, o tom postoje dokumenti i koje su nažalost privremeno zaustavljene. Ne znam šta misli Anthony Perkins i njegove prijatelje iz Europe, ali za par mjeseci su jedni izbori, pa drugi, pa ćemo vidjeti. Za kraj, doktore Vukušiću, gledaju nas roditelji koji možda imaju djecu tinejdžerske dobi. Što im reći? Kakav savjet im dati? Ovako. Praktično, evo, iz u medicini, puta psihijatra. Znači, evo, isto moram sad pročitat ću zaključak, znači da ne bi bilo samo Vukušić pričao o tome. Naše ekipe, kažem naše, mislim, psihijatrijsko-liječničke ovoga, našeg tima sa KBC Rijeka, to su krasni ljudi koji se s tim bave i koji su pisali o tome fenomenu i dali su neke svoje preporuke. Jedna od tih preporuka je, samo da nađem, a bitno je, moram to pročitati, valjda ću naći. Da. Ovako, znači, od iznimne važnosti, a osobito kod adolescenata, kod kojih u podlozi postoje druge od ranije prisutne psihičke smetnje, jer ovo to nisam rekao, bitno je, gotovo svaka od ovih djevojčica uvijek dolazi s nekim, koja kaže je transrodna, sa nekim komorbiditetom, ili je tjeskobna, ili je depresivna, ili ima povijest samoozljeđivanja i tako dalje, tako dalje. Jel? Znači, ovako, ne intervenirati prerano i prebrzo u smislu hormonske terapije, već koristiti pristup pažljivog čekanja. Ono što smo u medicini do sada uvijek rabili, što se pokazalo najkorisnije i etički i medicinski najispravnije. I ja predlažem roditeljima, probajte svoje djecu. Predlažem, sugeriram. Dajte im, otvorite alternative. Maknite ih, kao prvo ih izolirajte od utjecaja aktivista bilo koje vrste. A vrlo brzo, ja ću, evo ga, da sad ne smijem, nisam se dogovorio, pa ne bi bilo korektno da kažem s kim, ali sa jednom vrlo poznatom nevladinom organizacijom, u postupku smo organiziranje savjetovališta za te roditelje, koje će biti otvoreno u što kraćem mogućem roku, tako da će se oni moći javiti po savjet i pomoć. Ne u tome da se njihovo dijete zaustavi. Ako je dijete uistinu transrodno, onda je uistinu transrodno. Nego ova djeca kod koje se radi definitivno o tom socijalnom kontagiju, o toj društvenoj zarazi, da im se pomogne da propitaju same sebe, da se prihvate takvima kakve jesu ili kakva jesu, da se žive sa svojim pravim identitetom, ne rodnim, nego unutarnjim, je da prihvate sebe u najboljem svjetlu ovoga, jer su posljedice onoga što se u Hrvatskoj trenutno radi, uz amen
Antonija Perkinsa, jako štetne, a ono što kažem kao neko koji je već dvije bitke dobio, a rekli smo suicid i PTSP, kažu Italijani nema dva bez tri, pa dobit ću i treću, neko će za ovo odgovarati. Doktore Vukušiću, hvala vam. Hvala vama. Bio ovo još jedan podcast Mrežnica. Vidimo se uskoro.